Pozdrav, fanatikni navajasi. Dobrodošli na naš kanal, gdje vam donosimo najnovije i najvruće vijesti o vašem omiljenom timu. Ovdje smo da pratimo svaki korak našeg tima I osiguramo da uvijek budete dobro informirani. Prije nego što počnemo s današnjim velikim vijestima, već znate, zar ne? Ostavite like kako biste podržali naš rad i pretplatite se na kanal kako biste bili u tijeku sa svime što se događa u svijetu nogometa. A sada, prijeđimo na posao. Čekanju je konačno došao kraj, a stigla je velika vijest koja će razdrmati obožavatelje. Dinamo Zagreb službeno je najavio dolazak mladog španjolskog talenta Jana Oliverasa, a očekivanja su iznimno velika. 20-godišnji napadač, koji je bio na posudbi u Romi, stigao je u Zagreb na jednogodišnju posudbu u hrvatsku momčad. Jan Oliveras igrač je koji je svojim vještinama i impresivnim potencijalom već privukao pažnju mnogih. U Romi je pokazao da ima sto ponjaditi. A sada navajasi Dinama imaju puno razloga za slavlje. Sa svojim zavanim stilom igre I sposobnosku da napravi razliku na terenu. Objekava da si biti ključni igrač za momčadov sezon. Pregovore je potvrdio i sam zagrebački Dinamo, koji osim posudbe jamči i opciju otkupa na kraju razdoblja. To znači da bi, ako Oliveras pokaže svoju vrijednost i opravda očekivanja, klub mogao izabrati njegovu trajnu propusnicu, što bi za Dinamo bio veliki uspjeh. Mladi Španjolac već se počeo uklapati u grupu i odradio je neke treninge s momčadi. Navijači mogu očekivati igrača s velikom energijom i tehničkim vještinama, koji obećava da će prodrmati utakmice i donijeti nove perspektive u napad momčadi. Oliverov dolazak smatra se velikim podjekanjem I jasnim znakom Dinamovi ambasija za ovu sezonu. Dakle, fanovi, sto mislito dolaska Jana Oliverasa? Hosli on biti vrunak koji smo oskavali? Ostavite svoj komentar ispod i podijelite svoja očekivanja od ove nove faze. Želimo znati što mislite o tome kako to može utjecati na naš tim. Ne zaboravite lajkati ako vam se svidio video i pretplatiti se na naš kanal kako ne biste propustili nijednu vijest. Veza nam je podrška nije fadna kako bismo vam, nastavili donositi najbolje vijesti I analyze. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Ako još niste kliknuli gumb za like i pretplatili se, iskoristite priliku sada da podržite naš kanal i uvijek budete u toku s najnovim vijestima. Berto je ronadzes zrndijumd.